A mi nastavljamo razgovore u studiju nakon što smo vidjeli i vijesti i dio antikorupcijskog vijeća, ali i da je postignut dogovor u gradu Zagrebu između holdinga, odnosno gradske vlasti, holdingovih sindikata i holdingovih podružnica. Štrajka neće biti. Mi nastavljamo razgovore. Moji gost Ivan Tadić, tajnik udruge ugostitelja grada Zagreba. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. E, mi ćemo razgovarati o napojnicama, odnosno uvođenju oporezivanja napojnica. Sve to zapravo kako bi se uopće uvela mogućnost da se i kod kartičnog plaćanja može ostaviti napojnica. Što to vama kao ugostitelju, odnosno predstavniku ceha ugostitelja, točno znači za vaše radnike, budući da svi sve češće plaćamo karticama? Obzirom na jako velik nedostatak radnog kadra koji nas je zatekao posljednjih godina, ali jednako tako i ograničene resurse iz kojih mi možemo povećati primanje naših zaposlenika, radili smo detaljnu analizu prostora za poboljšanje uvjeta poslovanja i svakako smo taj prostor prepoznali upravo u neoporezivom tretmanu dijela napojnice. Zašto je to tako? Trenutno se napojnica oporezuje kao plaća, što znači da se ne tretira kao nekakva nagrada iznad vrijednosti plaćanja računa koji ste dobili, već se tretira kao samo plaće, što znači da vi iz nje morate platiti doprinose, morate platiti porez i morate platiti prireze. U konkretnom slučaju, ukoliko vi u ugostiteljskom djelatniku zadovoljni pruženom uslugom želite ostaviti napojnicu od 2 eura putem kartice, vi ćete zapravo u njemu u konačnici poslati tek nešto više od 1 eura, jer će on biti dužan nas ovih 2 eura koje ste vi njemu ostavili, platiti jel doprinose, prireze i poreze. Mi želimo omogućiti našim djelatnicima da oni u potpunosti prime onu nagradu koju ste vi njima namijenili i izrazito nam je drago što je Ministarstvo financija, posebice ministar Marko Primorac, prepoznao naš zahtjev i naš prijedlog kao nešto vrlo kvalitetno, jer smatramo da ćemo na taj način bitno doprinijeti povećanju prihoda naših zaposlenika, da ćemo s time doći do motiviranog radnog kadra i da ćemo u konačnici pružati konkurentnu i kvalitetnu uslugu koju naši gosti svakako zaslužuju. Dobro, i kako će to u buduće izgledati od kada bi se uvelo oporezivanje napojnica i ta mogućnost da kod kartičnog plaćanja odredimo i koju svotu ostavljamo kao napojnicu? Kako smo komunicirali sa Ministarstvom financija na posljednjem sastanku, kroz 2023. godinu će se održati radna skupina koja će pripremiti prijedlog izmjena nekolicine zakona u koje treba odraditi zahvate i očekuje se da bi zapravo to rješenje trebalo stupiti na snagu sa 1.1.2024. godine, te nadamo se da će tad naši zaposlenici u potpunosti moći primiti onu nagradu koju ste vi njima kao takvu uputili. Dobro, i to je krenula inicijativa od ugostitelja, ali odnosit će se i na druge uslužne djelatnosti. Tako je. Ova inicijativa krenula je zapravo u slopu mjera koje su predstavnici ugostitelja predlagali još 2019. godine. Ona se bitno intenzivirala unazad 2 godine, to jest u vrijeme pandemije, kada smo osjetili nekoliko bitnih promjena navika kod naših kupaca. Jedna od njih je svakako bilo preferiranje plaćanja beskontaktnim putem, to jest plaćanja karticama. U tom trenutku se zapravo pokazalo da većina ljudi koja plaća karticom krajnji račun ili uslugu ne ostavlja taj tip u gotovini ili ti napojnicu i tu je prepoznata ta potreba za zakonskim mijenjanjem. Nama je jako drago što ova inicijativa, iako je krenula od predstavnika ugostitelja, u konačnici će ostaviti pozitivne efekte na druge djelatnosti uslužne, u kojima se plaća karticama, kao što su frizeri, kao što su taksisti ili, na primjer, kozmetičari. Da, jer svi smo sve češće u situaciji da plaćamo karticom i onda nemamo mogućnost ostaviti tu napojnicu koja se doista za određene usluge ne samo očekuje, nego naravno i treba ostaviti. Kada je riječ o ugostiteljima, koliko iznose te napojnice? Sad jasno mi je da ovisi, ne znam, i o rangu restorana, kafića, koliko je ekskluzivan, koliko je skup, pa vjerojatno se tu i više naravno ostavlja, ali u nekom prosjeku koliko može jedan konobar dnevno ili mjesečno zaraditi na napojnici? Imate li neke podatke? Pa nama je u ovom trenutku... Koliko si on time popravi plaću? Nama je u ovom trenutku teško govoriti o konkretnim brojkama, ali vjerujem da ćemo nakon ovakvog
predloga zakona nakon njegovog usvajanja zapravo već u prvih 6 mjeseci ili godinu dana imati konkretne pokazatelje. Ono što pokazuju trendovi u zapadnim zemljama je zapravo da ta napojnica često iznosi nekakvih 10-15% za pruženu uslugu. Uh-huh. Na tom tragu mi smo imali inicijalni prijedlog da zapravo napojnica bude neoporeziva do iznosa od 10% iznosa računa, do visine od 10% iznosa računa, ali to u konačnici će, ti pragovi će naravno ovisiti o pregovorima koji će se voditi kroz radne skupine i naravno onim detaljnim analizama koje će pokazati koliko bi to zaista i trebalo biti. Dobro, znači vi ste za to neoporezivo do 10%, iznad toga onda da... Mi smo zapravo za neoporezivi dio dijela te napojnice, znači da naši zaposlenici, ugostiteljski djelatnici do određenog dijela ne plaćaju nikakav porez na napojnicu kojem bude ostavljena, a nakon onog ostatka ili nakon te granice koja će se definirati kroz radnu skupinu zajedno sa Ministarstvom financija, da se na taj iznos koji se ostavlja ugostiteljskom djelatniku primjenjuje tek stopa poreza na dohodak. Tek stopa poreza na dohodak i to će onda opet za taj iznos postotka smanjiti tu napojnicu koju tako dobiva. Tako je, to je velika, velika stvar, velika promjena koju smo sigurni da će naši djelatnici osjetiti i prepoznati kao nešto pozitivno. Jer kažem, u ovom trenutku prije svega većina njih kada naplati uslugu kartičnim putem ne dobiva napojnicu. Oni koji ostave napojnicu kartičnim putem iz te napojnice gospodarski djelatnik... A je li moguće uopće? Mislim, ja kad pitam, kad plaćam karticom, kažu mi da ne mogu ostaviti napojnicu. Moguće je kod jako malog dijela ugostitelja koji si je omogućio takav pristup. Kod većine to nije prepoznato upravo zbog tog trenutnog nepovoljnog, ajmo reći, poreznog položaja te napojnice u našem zakonodavstvu. Mm-hmm. Ali sigurni smo da će zapravo nakon usvajanja ovakvog prijedloga gdje idemo u smjeru neoporezivog dijela napojnice i povećanja primitaka naših djelatnika, a koji dodatno ne opterećuju poslovanje poslodavca, velika većina ugostitelja zapravo implementirati to kartično plaćanje, na taj način omogućiti svojim djelatnicima da ostvare veće prihode kroz kvalitetu njihove usluge. Da, zanimljivo, evo što kartice su zapravo sve donijele, ali otvorit ćemo još jednu temu kada je riječ o ugostiteljima, prevođenjem na euro. S prvim, je li u ugostiteljskim objektima, a svi svjedočimo koji odemo na neku kavu ili neki ručak, da su i tamo cijene porasle, je li bilo kaznije od inspektorata? Imate li te podatke u udruženju? Što se tiče samog postupka prelaza na euro, zapravo smatramo da je to povijesni trenutak i vrlo kompleksan zahvat za našu cjelokupnu ekonomiju. I obzirom na vrijeme u kojem se nalazimo, bilo je nešto što nije bilo ni malo lak i jednostavan posao. Što se tiče samih nadzora Državnog inspektorata, nadzori su se intenzivirali u to vrijeme, prije svega jer je na test dovedeno međusobno povjerenje između vlade s jedne strane, imamo poduzetnike, na trećoj strani imamo one koji su nama svima najvažniji, a to su svakako naši potrošači. Državni inspektorat je intenzivirao svoje nadzore po pitanju prije svega provedbe načela zabrane neopravdanog povećanja cijena, jer i mi možemo reći da su ti nadzori provedeni u ugostiteljskim sektorima kao i u drugim. Većina tih nadzora je završila na način da zapravo su ljudi poštivali sve te odredbe koje su trebali poštivati. Imamo onaj jedan dio nadzora u kojima su utvrđeni određeni prekršaj i ono što mi želimo poručiti svim našim članovima koji su zahvaćeni tim nadzorima, ukoliko smatraju da ti nadzori nisu dobro evidentirali ono što se događalo u njihovom objektu ili su zabilježili nešto za što oni smatraju da nije točno ili tako, da nam se obrate i mi smo svakako spremni pružiti im potrebnu uputu i usmjeriti ih na adekvatnu pravnu pomoć, jer svi oni koji su dobili ta rješenja, kako živimo u jednom uređenom pravnom sustavu, imaju pravo ta određena rješenja i pristati. Dobro, mogu se žaliti, pobijati ta rješenja i sad evo pred kraj razgovora, je li više onih koji su možda dobili kazne zato što nisu dobro preračunali ili onih kod kojih se utvrdilo da je riječ o neopravdanom poskupljenju, što znači opravdano ili neopravdano poskupljenje, ali gdje je zapravo bilo više? Je li više došlo do poskupljenja ili doista do možda negdje krivog preračunavanja za okruživanja?
Pa mislim da zapravo je teško govoriti o nekakvom globalnom grupiranju tih stvari koje su se događale, jer zaista se sve stvari moraju promatrati individualno i svi oni, kako načelo kaže, zabrana neopravdanog podizanja cijena, svi oni koji imaju internu dokumentaciju s kojom mogu pokazati odvijanje procesa u njihovim društvima, ja vjerujem da u konačnici mogu vrlo lako dokazati da li je nešto bilo u tom trenutku opravdano ili neopravdano. Sad, da li je tu došlo do problema po pitanju konverzije ili došlo negdje do neopravdanog povećanja, to su individualni slučajevi, jel, kod svakog drugog, i mislim da ih je teško ovako sumarno gledati, već im treba svakom pristupiti pojedinačno. Dobro, svaki je slučaj za sebe, što bi se reklo, i evo za kraj, jel vama u konačnici bolje poslovati sad s eurom ili je to bilo u kunama i ima li uopće razlike, ako sad zanemarimo ove kazne, poskupljenja, zaokruživanja, što se pojavilo kao problem u prvim danima? Što se tiče samog eura, postoje određene različitosti u odnosu na poslovanje sa našom hrvatskom kunom, a to je prije svega što trenutno imamo puno veću manipulaciju i opticaj kovanog novca, što znači da to predstavlja određeni teret za naše djelatnike, i tu imamo jedan blagi trend, opet razgovarali smo o kartičnom plaćanju, pa je ljudima nekad jednostavnije uvesti kartično plaćanje da bi naplatili tu uslugu nego da rješavaju te određene manipulativne troškove. Ono što vjerujemo da smo se zapravo našli u nekakvim poraženim mukama, te da ćemo zapravo u razgovoru sa svim nadležnim institucijama u konačnici doći do onog zajedničkog kompromisnog rješenja da našim gostima zapravo osiguramo uslugu koju oni kao takvu očekuju, a i zaslužuju. I da ne budu preskupe cijene, da možemo i dalje dolaziti na kavu ili što već. Hvala vam što ste bili gost u programu N1. Hvala vama i vašim gledateljima.